provođenju operacije. Maslenica je bila još jedna potvrda kako je Hrvatska vojska u vrlo kratkom vremenu od vojske hrabrih branitelja izrasla u takvu silu koja je sposobna osloboditi svaku stopu svete hrvatske zemlje. Tu snagu i posebnost prepoznajem i kao ministar obrane danas u našim oružanim snagama, u pobjedničkoj Hrvatskoj vojsci. Naši vojnici su brend i u zemlji i izvan nje i to ne smijemo zaboraviti. Mi imamo vrhunske ljude. Ljudi su naša najveća vrijednost. Ljudi su ta prevaga i u Domovinskom ratu i danas.